Danas radimo ove raw brownije, moje najomiljenije brownije. Nadam se da ćete uživati u ovom receptu i ostati sa mnom do kraja. Krećemo sa raw brownijima. Znači prvo što stavljamo orahe, stavljamo datulje, stavljamo kakao u prahu, malo vanilije, bourbon vanilije. Evo, radimo jedne super fine brownije i malo prstohvat soli. To sad sve prvo miksamo da nam se oblikuje u jednu smjesu i po potrebi ćemo dodati još malo vode. Vidjet ćemo 1 do 2 žlice koliko će nam trebati. Sad ćemo vidjeti koliko nam, sad ćemo dodati još malo vode. I još malo miksamo. Evo ga, vidite kako nam se smjesa, čim ju pritisnete, ona se pretvara u jednu kuglu i dosta onako čokoladna i mekana. To ćemo sada posložiti po kalupu, razvaljati i to je to. Imamo smjesu ovdje gotovu. Ovdje nam je naš kalup u koji ćemo staviti smjesu, oblikovati. Ali prije toga ćemo staviti ovu plastičnu foliju. Znači obložit ćemo sa plastičnom folijom da nam je poslije lakše za izvaditi. Evo ovako, da nam je izvaditi lakše, da nam se ne slijepi cijeli brownie, da nam se ne slijepe. Znači kad za nju pritisnemo smjesu, ona je sva u kugli se. I sad ćemo je prebaciti. Ne morate se brinuti što ona ovako sad izgleda kao mislite da je premekana, nije, jer nju kad pritisnemo, ona se sama formira u brownije. Znači, i još pogotovo nakon hladnjaka, bit će još bolja. Lakše će se rezati. Evo i pritisnite si s rukama po rubovima i možete si još uz pomoć žlice poravnati. Znači prednji dio da vam ostane ravan. Ok. Evo ga. I sad si ovako sa zadnjom stranom žlice izravnate. To vam je najbolje. Ovako pritisnete i prvo si rubove ravnate. Vidite ovako po rubovima. I morate probati ove brownije sa orasima, su fenomenalne, baš se tope u ustima. Probala sam više vrsta brownija i sa ostalim orašastim plodovima, ali nekako orasi se toliko sjedinjuju sa kakaom da se poslije onak baš tope. I više se osjeća taj kakao i okus brownija. Evo ga, vidite kako je sad to ravno. Kad sa zadnjom stranom žlice vam je puno dobite ravan, skroz ravne brownije. To je to. Idemo sada na izradu kreme koju ćemo staviti na vrh i u hladnjak. Ovdje imamo u posudi kokosovo ulje i to ćemo pomiješati sada sa kakaom, zaslađivačem i bourbon vanilijom. Znači stavljamo kakao u prahu. Stavljat ćemo malo bourbon vanilije i stavljamo zaslađivača. Cijeli recept možete pogledati u PDF-u ili posjetiti web stranicu. Evo ga.
I s ovom mješalicom možemo dobro to razmutimo. Da dobijemo jednu čokoladnu kremu koju ćemo staviti po vrhu. Vidite, ono se lijepo zgusne. Ne treba vam za ovo blender, ovo je možda najjednostavnije vam rastopiti kokosovo ulje ili u toploj vodi ili lagano onako u dehidratoru možete isto. Evo ovdje kako se lijepo zgusnula u kremu. Ne treba nam ni blender ni ništa, dovoljno je malo ovaksa pomiješati. I evo možemo s ovom žlicom ćemo samo preliti ravnomjerno po našim brownima. Ovdje gotovimo. Jednostavno i brzo, a i jako fino. To ćete sami probati. Nadam se uskoro. I uživati. I u hladnjak s time. To je to. Možete i malo potrest da vam se bolje rasporedi. I sad ćemo to spremiti u hladnjak. Pa ne treba dugo, nekakvih pol sata do sat vremena, čisto da se to malo stisne, izrežete i dobar tek. Sad kad smo izvadili brownie iz frižidera, nakon cca 30 minuta, sat vremena, kad se ono dosta stisnulo, izrežemo ga i možemo ga poslužiti. Znači lagano izrežete na kockice. Ovako. Znači kockice po želji. Možete sitnije, možete krupnije, kako volite. Inače ovi raw deserti se na sitnije kockice režu, ali su za sitniji, ali to je sad individualno. Evo, tu ćemo ih poslagati. Ovo su mi jedni od boljih brownija, zato sam i to podijelila ovaj video sa vama. Jedni od, baš su onak čokoladni skroz. I uživat ćete u njima kad ih probate, bit će vam stvarno super. Jednostavni, brzi i prava poslastica. Sigurna sam da ćete uživati u ovom receptu i pratite me i dalje, jer svaki tjedan novi izazovi, novi recepti, nove ideje i vidimo se opet sljedeći tjedan.